Pozdrav svima. Dosta se rasprave vodilo i na kraju prošle sjednice o tome kako je na dijelu zapravo veliki udar na standard građana kroz poskupljenja i slično, ali na udaru nisu samo građani, odnosno otvara se jedna lančana reakcija koja će zapravo rezultirati još većim udarom na kraju na građane, ali i na druge segmente našeg društva. Naime, ako govorimo o proizvodnji, ako govorimo o poljoprivredi, ako govorimo o budućnosti istoka Hrvatske gdje je poljoprivreda još uvijek dominantna gospodarska grana, tada vam moram skrenuti pažnju na činjenicu da su cijene mineralnih gnojiva, sjemena i zaštitnih sredstava su se uduplale, a neke su se čak i više puta povećale. Dakle, cijene su otišle u nebo. Po takvim cijenama zapravo dovodi se u pitanje rentabilnost proizvodnje, ali na kraju i cijene proizvoda, a u ovom slučaju govorimo o cijenama hrane, što će se sigurno negativno odraziti na naše građane koji već onako jedva krpaju kraj s krajem, a znate kako kažu, jesti se mora, hranu kupiti morate, a cijene su više nego upitne. Ovakva politika vlade zapravo će rezultirati nesagledivim posljedicama u zapravo tom jednom opskrbno, ja bih rekao, krugu, zato što će ovo biti direktan udar na standarde građana koji si već jedva mogu priuštiti preživljavanje doslovno, ako hrana ode, ako cijena hrane ode jako gore, a po svemu sudeći hoće, jer govorimo o cijenama repromaterijala koje su jako visoka, tada se postavlja pitanje hoće li se doslovno moći prehraniti. Naravno, tu je i budućnost istočnog dijela Hrvatske, dakle prije svega Slavonije, Baranje i Zapadnog Srijema o kojem puno govorimo, koje je predominantno još uvijek orijentirano na poljoprivredu i popratne industrije, a koje je demografski, sociološki, a onda i gospodarski već devastirani kraj. Prema tome, ovakve cijene, ovakav odnos vlade prema poljoprivredi će se negativno odraziti i na taj dio Hrvatske. I na kraju dana pitamo se čija je to odgovornost. Govorimo o cijenama energenata, govorimo o cijenama repromaterijala. Odgovornost je vlade prije svega. Vlade koja se uporno i tvrdoglavo ne želi suočiti sa činjenicom da će morati pomoći gospodarstvu koje je već krhko nakon pandemije i nakon gospodarske krize koju smo preživjeli, ali isto tako da mora se aktivnije uključiti u rješavanje gorućih problema, dakle ovdje govorimo o poljoprivredi, govorimo o sjetvi, govorimo o Petrokemiji, našem najvećem proizvođaču mineralnih gnojiva u kojem vlasništvo još uvijek ima vlada, govorimo o energentima jer očito za samo zamrzavanje cijena goriva i to samo na određeni rok nije dovoljno i na kraju govorimo o pomoći posrnuloj poljoprivredi jer pomoć poljoprivredi ne možemo samo gledati kroz perspektivu pomoći jednog segmenta našeg gospodarstva nego i pomoći jednom cijelom kraju u Hrvatskoj, prije svega istočnoj Hrvatskoj, ali naravno poljoprivredom se bave ljudi u drugim dijelovima Hrvatske i opstanku, prije svega demografskom, tih već demografski devastiranih krajeva. Hvala. Definitivno u predstojećem razdoblju otvoriti više tema vezane za Zakon o radu, otvorit ćemo više tema vezane za poskupljenje energenata, poskupljenje hrane i otvorit ćemo teme vezane za demografsku politiku. Zato što nam neke stvari nisu apsolutno prihvatljive i pokušat ćemo skrenuti pozornost premijeru i članovima vlade na ono o čemu smo govorili kad su se donosili zakoni na prethodnim sjednicama. Nemojmo zaboraviti da smo upozoravali na probleme sa električnom energijom, da smo upozoravali na probleme sa tržištem električne energije, da smo upozoravali na probleme sa tržištem plina, da smo govorili o tome da imamo problema sa demografijom, demografskom politikom u Slavoniji posebice, a sada ove odluke koje je donijela vlada vezano za dodatno financiranje povratnika su za nas apsolutno neprihvatljive. Mislim da je puno potrebnije i puno važnije da se financira, odnosno da se pomogne ljudima koji su u Hrvatskoj, da ostanu u Hrvatskoj i da ne odlaze u inozemstvo. Osim toga, spomenuli smo, kad smo radili na zakonima, govorili smo o tome da tržište električne energije nije dobro regulirano, da ćemo imati problema zbog toga što podrška koja treba biti vezana za to tržište nije dobro odrađena. Upozorili smo tajnika što treba napraviti. Rekli smo mu kako bi se to trebalo riješiti. Vidjet ćemo da li je to vlada prihvatila, nije prihvatila i kako će to dalje izgledati. Evo se kad se pitamo zapravo kakve veze ima afera u Hrvatskoj narodnoj banci i povećanje cijena, ima velike veze. Dok članovi savjeta Hrvatske narodne banke razmišljaju koji će Rolex kupiti i staviti na ruku i prošetati da se to lijepo vidi, jer što vrijedi imati, a ne pokazati, građani nemaju doslovno ni za kruh. Cijene energenata rastu iz dana u dan. Ministar Ćorić kaže da će cijene se korigirati na više. To znači cijene će rasti. To je uvijeno. Cijene što se tiče struje će rasti i do 217%. U Zagrebu će cijena plina rasti i do 40%. Što to znači? To znači da građani neće moći plaćati ni režije, a kamoli si priuštiti i normalnu košaricu za hranu. Svi uvjeravaju da inflacija nije toliko velika, da je ona u granicama očekivanog, ali kad vidite na tržnici, svakim danom su cijene sve veće i veće. I što kažu, u krizi se najviše kupuje grah i dijamanti, ali naši građani, većina naših građana nema više novaca ni za grah, možda samo onaj kineski. Evo, toliko od mene. Hvala.